gdje se nalazi ponad Krvavskoga polja na kojemu je naš narod 9. rujna 1493. doživio tešku tragediju, ali i tragediju otrežnjenja, koja nas je naučila da se u obrani domovine i naroda trebamo osloniti u prvom redu na vlastite snage. Tak daže padoše krepci vitezi i boritelji slavni, i tak da načeše cviliti rodilje i vdovi mnoge. Tim je riječima glagoljaški pop Martinac opisao teške posljedice krvave Krbavske bitke, u kojoj je 9. rujna 1493. u boju s Turcima poginulo oko 10.000 hrvatskih ratnika. Među njima, ustvrdio je kroničar, i cvijet hrvatskog prvenstva. Bio je to vjerojatno najveći gubitak ljudskih života u jednom jedinom danu u dugoj hrvatskoj povijesti. U dramatičnim godinama poslije pada Bosne i Hercegovine, osmanlijska je sila opasno ugrožavala Hrvatsku, posebno njezine južne dijelove. Veliki turski odredi palili su i pljačkali na sve strane, odvodeći desetke tisuća ljudi u groblje. U jednom takvom pohodu, bosanski Jakub Paša s velikom je vojskom stigao sve do Drave, a zatim se s golemim plijenom i mnoštvom zarobljenika uputio mimo Zagreba, duž Mrežnice i Korane do frankopanskog grada Modruša. Turci su potpuno uništili to cvatuće mjesto, tada sjedište Krbavske biskupije. Nedaleko Udbine, na Krbavskome polju, turskim se pljačkašima suprotstavio ban Emerik Derenčin s najuglednijim velikašima i vojskom od oko 15.000 ljudi. No od tog broja ratovanju vještih je bilo je samo 3.000 konjanika i 2.000 pješaka. Ostatak su sačinjavali slabo naoružani seljaci. Hrvati su više resili junaštvo nego stvarna snaga i ratno iskustvo. Pritom je i Derenčin kobno pogriješio, izabrao je uobičajeni viteški boj na otvorenome polju, umjesto da, kako je predlagao knez Ivan Frankopan, iskoristi brojnost pješaka za napad na brdovitom zemljištu. U žestokoj bitki hrvatska je vojska pretrpjela strahovit poraz. Jakub Paša vješto je svoje jače konjeništvo prema potrebi ubacivao u borbi šumskih zasjeda. Stari zapisi spominju 10 pa i 13.000 mrtvih hrvatskih ratnika, što poginulih, što pogubljenih poslije bitke. Ban Derenčin s mnogim je velikašima zarobljen i odveden u Carigrad. No unatoč tim gubicima, Hrvatska nije pokleknula. U ljutim se bojevima sama, bez veće pomoći sa strane, ustrajno i žilavo borila za opstanak. Upravo poslije Krbavske bitke ojačala je svijest o Hrvatskoj državi, o čemu svjedoči pojava prvog hrvatskog grba i zastave. I odluka plemstva da 1527. neovisno od Ugarske izabere Habsburge za vladare, dokaz je pune odgovornosti za budućnost Hrvatskog kraljevstva. Stogodišnji rat s nadmoćnim Osmanlijama sveo je Hrvatsku do duše na ostatke ostataka, ali joj je donio i časni naziv predziđe kršćanstva diljem Europe.